Što vaš skriva od vas? Napisala i pročitala Nika Boneti. Pogled ispod površine. Mnogi od nas nemaju pojma zašto pate. Dobar dio ljudi ne zna zašto se zapravo osjeća onako kako se osjeća. Možda znaju simptome. Umor, tjeskoba bez jasnog razloga, nezadovoljstvo, osjećaj praznine, unutarnji nemir ili jednostavno osjećaj da nešto u životu nije na svom mjestu. Ali ne znaju odakle to dolazi. I to nije zato što nisu dovoljno inteligentni, načitani ili introspektivni. Razlog je jednostavniji i dublji i rješiv, ali moramo najprije naučiti razumjeti sebe. Krenimo redom. Dio našeg psihičkog života odvija se izvan svjesnosti. Naša psiha je tako organizirana s razlogom. To je način na koji nas naša psiha štiti. Da smo u svakom trenutku svjesni svih svojih strahova, rana i konflikata, ne bi mogli normalno funkcionirati. Zato razvije mehanizme koji neke osjećaje drže ispod površine. To nazivamo potiskivanjem. Jeste li se i vi ikada uhvatili kako nesvjesno ponavljate obrazac koji vas zapravo čini nesretnima? Zamka potiskivanja. Dok je takav nesvjesni mehanizam povremen i fleksibilan, on nam pomaže da se nosimo sa životom. No kada potiskivanje postane naš uobičajeni način preživljavanja i suočavanja sa stvarnošću, tada počinje stvarati probleme. Jer potisnuti osjećaji ne nestaju. Kada su osjećaji previše bolni, zbunjujući ili prijeteći, naš ih ne briše, nego ih spušta ispod površine. Oni tamo samo mijenjaju oblik. Ponekad se pojave kao kronični stres. Ponekad kao nesanica, razdražljivost, stalni konflikti s obitelji ili stalno nezadovoljstvo. Ponekad kao samosabotaža. Pa stalno ponavljamo iste obrasce koji nas zapravo čine nesretnima. Izvana to može izgledati nelogično, ali to se vrlo često događa u praksi. Tipični primjer za to. Osoba zna da je nesretna na poslu, ali stalno pronalazi razloge zbog kojih ne može dati otkaz ili sabotira nove prilike za posao. Nevidljivi unutarnji sukob. Što se onda u stvari događa ispod površine? Možda se bojite biti sretni i imati ono što želite, jer bi vam onda to netko mogao oduzeti, kao što vam se već događalo, a to je ono što vam je poznato. Pa čak i ako ste zbog toga nesretni, više vam ulijeva sigurnost ostati na lošem poslu, nego naći nešto novo i nepoznato. Jer ono što je poznato, čak i ako je bolno, našem živčanom sustavu djeluje sigurnije od nepoznatog. Drugim riječima, dio nas želi promjenu, a drugi dio nas želi zaštitu. I često nismo svjesni tog unutarnjeg konflikta. Citat Karla Junga. Dok nesvjesno ne postane svjesno, ono će upravljati vašim životom, a vi ćete to zvati sudbinom. Kraj citata. Ovaj citat savršeno objašnjava zašto ljudi ne razumiju što im se događa i zašto sami ne mogu vidjeti uzrok. Tu dolazimo do važne egzistencijalne istine. Čovjek nije potpuno transparentan samome sebi. Jer vlastitu psihu gledamo iznutra. Gledamo je kroz obrane, strahove i navike koje smo razvijali godinama da bi preživjeli. Zato je neke stvari vrlo teško jasno vidjeti sam. Prema izlazu na površinu. Potražiti pomoć
Znači da ste spremni pogledati dublje od površine simptoma. A upravo tamo počinje pravo razumijevanje sebe. To je jednostavno jedini način da vidimo ono što sami ne možemo vidjeti. Razumjeti sebe je najvažniji korak prema promjeni. Jer ono što nas najviše oblikuje često se ne nalazi na površini našeg života, nego ispod nje. To je ponekad jako teško, ali ima ljudi koji vam u tome mogu pomoći. Dogovorite online razgovor s nama. Postoji li nešto u vašem životu za što osjećate da ima dublji razlog koji još niste uspjeli razumjeti?